Bože, u pomoć mi priteci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Nebeski stvorče čovjekov, što rediš sam v Sionu, zapovjedaš i izlaze, iz krila zemlje gmaz i zvijer, na nalog tvoj oživljuju, golemog tijela stvorovi, da služe tvojim slugama dok bude teklo vremena. Pokori svaku požudu što silom na nas udara, ilu srce se uvlači, ilu krv već nam prelazi. Daj dar nam svete radosti, daj pomoć svoje milosti, razlomi grijeha okove, poveži mira vezove. Podijeli oče milostiv i sine jednak ocu svom, što s njim i s duhom presvetim u kraju vladaš vječitom. Amen. Svaki ću dan, Gospodine, tebe slaviti i čudesa tvoja objavljivati. Slavit ću te, o Bože, kralju moj, ime ću tvoje blagosivljat uvijek i dovijeka. Svaki ću dan tebe slaviti, ime ću tvoje hvaliti uvijek i dovijeka. Velik je Gospodin i svake hvale dostojan, nedokučiva je veličina njegova. Naraštaj naraštaj ukazuje djela tvoja i silu tvoju navješta. Govore o blistavoj slavi tvoga veličanstva i čudesa tvoje objavljuju. Kazuju strahovitu silu djela tvojih, veličinu tvoju pripovijedaju. Razglašuju spomen velike dobrote tvoje i pravednosti tvojoj kliču. Milostiv je i milosrdan Gospodin, spor na srdžbu Boga dobrotom. Gospodin je dobar svima, milosrdan svim djelima svojim. Nek te slave, Gospodine, sva djela tvoja, i tvoji sveti nek te blagosilju. Neka kazuju slavu tvoga kraljestva, neka o sili tvoje govore. Da objavi ljudskoj djeci silu tvoju i slavu divnoga kraljestva tvoga. Kraljestvo tvoje, kraljestvo je vječno, tvoja vladavina za sva pokoljenja. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Svaki ću dan, Gospodine, tebe slaviti i čudesa tvoje objavljivati. Oči sviju u tebe su, Gospodine, uprte, blizu si svima koji te prizivlju. Vjeran je Gospodinu svim riječima svojim i svetu svim svojim djelima. Gospodin podupire sve koji posrću i pognute on uspravlja. Oči sviju u tebe su uprte, ti im hranu daješ u pravo vrijeme. Ti otvaraš ruku svoju, do mile volje sitiš sve živo. Pravedan si, Gospodine, na svim putovima svojim i svetu svim svojim djelima. Blizu je Gospodin svima koji ga prizivlju, svima koji ga zazivaju iskreno. On ispunja želje štovatelja svojih, sluša njihove vapaje i spasava ih. Gospodin štiti one koji ga ljube, a zlotvore sve će zatrti. Nek usta moja kazuju hvalu Gospodnju i svako tijelo nek slavi sveto ime njegovo, uvijek i dovijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Oči sviju u tebe su, Gospodine, uprte, blizu si svima koji te prizivlju. Pravedni su i istiniti putovi tvoji, kralju vijekova. Velika su i čudesna djela tvoja, Gospodine Bože svevladaru. Pravedni su i istiniti putovi tvoji, kralju naroda. Tko da te se ne boji, Gospodine? Tko da ne slavi ime tvoje? Ti si jedini svet. I zato svi će narodi doći i klanjati se pred tobom, jer se očitovahu pravedna djela tvoja. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Pravedni su i istiniti putovi tvoji, kralju vijekova. Kratko čitanje iz poslanice Rimljanima. Nikakve sada osude onima koji su u Kristu Isusu. Ta zakon duha života u Kristu Isusu oslobodi me zakona grijeha i smrti.
Krist jednom umrije za grijehe naše, da nas privede k Bogu. Krist jednom umrije za grijehe naše, da nas privede k Bogu. Ubijen do duše u tijelu, ali oživljen u duhu, da nas privede k Bogu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, Krist jednom umrije za grijehe naše, da nas privede k Bogu. Spomeni se, Gospodine, dobrote svoje, kako si obećao ocima našim. Veliča duša moja Gospodina, i klikće duh moj, u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me, evo, svi naraštaji zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s prijestolja, a uzvisi neznatne, gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje, prema Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Spomeni se, Gospodine, dobrote svoje, kako si obećao ocima našim. Pomolimo se Kristu, u koga se uzdaju svi što njegovo ime upoznaše, te mu pouzdano uskliknimo: Gospodine, smiluj se. Kriste, spasitelju naš, našu ljudsku slabost, koja naginje zlu, ti trajno učvršćuj. Gospodine, smiluj se. Kriste, utjeho poniznih, pogledaj našu sklonost na grijeh, budi nam snaga u praštanju. Gospodine, smiluj se. Tebe grijeh vrijeđa, a pokora ublažuje. Odvrati od nas bič srdžbe koji grijehom zaslužismo. Gospodine, smiluj se. Ti si oprostio ženi pokajnici i zalutalu si ovcu na svoja ramena stavio. Ne odvrati ljubavi svoje od nas. Gospodine, smiluj se. Svima koji su za svoga zemnog boravka imali pouzdanje u tebe, otvori rajska vrata i privedi ih u život vječni. Gospodine, smiluj se. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Svemogući milosrdni Bože, Isus Krist, Tvoj Sin, po Tvoje odredbi trpio za spas svijeta. Daj nama da Ti se prinosimo kao živa žrtva, te se Tvoje ljubavi nasjetimo u punini. Po Gospodinu našem Isu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljajmo Gospodina, Bogu hvala.